Dragi moji, nadam se da ste svi dobro, zdravo i na sigurnom. Hvala vam na subovima, lajkovima i komentarima. Od prošlog mog javljanja dogodile su se neke stvari koje su uzdrmale još i više onako nesiguran svijet. Nakon korone potresa opet imamo rat i dodatno vrlo neugodnu sveobuhvatnu nuklearnu opasnost. Dakle, opasnost za sve. Što nam preostaje? Moliti za mir, moliti za prestanak patnje i tješiti se da nismo samo tjelesna bića, nego beskonačna duhovna bića trenutno nastanjena u ovom smrtnom tijelu. Samo nesretni i nemirni ljudi šire oko sebe nesreću i razaranje. Mi ćemo danas pokušati biti korisni i pokušati osvijestiti koje to barijere nas sprječavaju da se dokopamo uspjeha na raznim područjima. Svima nam je potreban duševni mir, ali i financijska sigurnost i konstruktivni međuljudski odnosi. Imamo 3 grupe, pa krenimo. Prva grupa. Jedna od vaših blokada je uvjerenje da ne zaslužujete obilje u svom životu. Ali, kao i svi mi, vi zaslužujete obilje. Možda se osjećate obeshrabreno ili vjerujete da su oni koji imaju puno više od vas drukčiji ili bolji. Ali istina je da smo svi djeca Božja, a Bog naravno za svu svoju djecu želi da budu dobro opskrbljena. Također, preporučuje vam se da obilje koristite kako za sebe, tako i za tuđu dobrobit. Kako bismo ovaj svijet načinili boljim mjestom. Puno je onih koji žele činiti dobro, su zarobljeni u poslovima kojim crpe energiju. Korisno je potvrditi da zaslužujete primiti obilje kako biste se mogli posvetiti i dobrotvornom radu. Što češće potvrdite činjenicu da ste vrijedni obilja i mogućnosti kao i svi drugi, kako biste raspršili taj osjećaj nezasluženosti. To će preusmjeriti vašu energiju na primanje blagoslova u vašem trenutnom životu i vašoj trenutnoj situaciji. Druga blokada koja vas sprečava u uspjehu je postojanje nekih toksičnih odnosa u vašem životu. Ti ljudi mogu utjecati na vašu energiju i sposobnost očitovanja uspjeha. Ako vam sad padnu na pamet takvi neki ljudi, vjerujte svojoj intuiciji. Vjerojatno su to ti ljudi
S druge strane, možda vas ne ometaju ti ljudi, nego samo vaši osjećaji prema njima. Ili nekakav osjećaj drame oko tih ljudi koji vas odvlači s vašeg puta. Oni mogu utjecati iscrpljujuće, ti osjećaj straha i ljutnje. I sad je vrijeme da procijenite kako se osjećate prema ljudima u svom životu, uključujući i prijateljstvo na društvenim mrežama. Ukoliko netko utječe na vaše samopoštovanje i na neki način vas spriječava da se fokusirate na uspjeh, vrijeme je da se zapitate je li ta veza kvalitetna ili toksična. Ponekad je pauza također odgovor. Kada izađete i otpustite nezdravu vezu, otvarate mjesto za nove i zdrave odnose, a isto tako morate biti svjesni da samopoštovanje sebe i pozitivan odnos prema sebi privlači i zdrave odnose. Još jedna barijera koja vas sprečava uspjehu je to da niste koncentrirani na svoje prioritete. Mi smo svi došli ovdje ispunjavati neke funkcije koje donose mir na zemlju. A to počinje sa mirom sa samim sobom. Najbrži i najučinkovitiji način da se osjećate mirno je uskladiti svoje postupke sa svojim uvjerenjima. Dakle, postupati onako kako mislite da je ispravno. Raditi samo stvari koje su vam značajne. Također vam se preporučuje da se više brinete o sebi, da više vremena posvetite brizi o sebi. Čak i 30 minuta dnevno koje ćete koristiti kako biste se posvetili samo sebi, polučit će uspjeh. Pola sata uvijek možemo naći za sebe. Zadnja blokada jest to da vi sve pokušavate napraviti sami. Dakle, preporučujem se da zatražite i prihvatite tuđu pomoć. Za traženje pomoći potrebna je hrabrost. Mi često smatramo da je traženje pomoći znak slabosti i da ćemo time nekoga drugoga opteretiti. Upravo nespremnost da tražimo ono što nam je potrebno dovodi do negativnog učinka, jer što duže ne tražimo pomoć, to duže prolazimo, a da je na kraju, kad nam je potrebna, ne dobijemo. Tako možete steći pogrešan dojam da uopće ne možete dobiti nikakvu pomoć. Pa zar niste čuli za izreku tražite i bit će vam dano? Nijedan problem nije prevelik, nijedan problem previše malen. Imajte hrabrosti tražiti pomoć. Od Boga i njegovih pomagača, od života, kako god. Imati hrabrost tražiti pomoć važan je korak prema očitovanju obilja. Odgovor dobivate u bljeskovima nadahnuća, iznenadnim ponudama, iznenadnim pozivima i drugim znakovima koji se pojavljuju
kada vjerujete da je pomoć moguća. Druga grupa se blokira energijom natjecanja. Dakle, vama se preporučuje suradnja umjesto konkurencije. Natjecanje se temelji na mentalitetu nedostatka. To je vjerovanje da nema dovoljno za sve. Sa mentalitetom nedostatka šaljete poruku da se morate boriti kako biste dobili svoj dio kolača. I tako je sve što dobivate borba. Potrebno je da se oslobodite uvjerenja u nedostatak i da se trebate natjecati. Ono što je vaše, to je vaše i to vam nitko ne može uzeti. Niti vas netko može pobijediti. Dakle, ostavite natjecateljsku energiju, usredotočite se na suradnju sa potencijalnim partnerima kako biste zajednički kreirali projekte i ponudili usluge. S fokusom na uslugu i suradnju umjesto konkurencije, obilje prirodno teče k vama, jer energija natjecanja blokira vaše obilje. Još nešto što vas blokira je vaša nekakva rasijanost. Smetnje koje vam se pojavljuju na pamet su točno te koje vas blokiraju. Kad vam je pažnja fragmentirana, teško se možete usredotočiti na svoje prioritete i uložiti vrijeme na njih. Od vas se traži da preispitate ove smetnje i da vidite kako ih možete eliminirati. Potrebno je osloboditi se svega što vas ometa na vašem putu. To mogu biti neke ovisnosti možda o nekim vezama, neke brige i aktivnosti koje zapravo za vas nemaju nekakvog značaja. Ta ometanja su skretanja sa vašeg puta do obilja. Još jedna stvar koja vam se želi osvijestiti je privlačenje, a ne proganjanje. Možda ste jurili za novcem ili nekim drugim predmetom želja. Ova karta vas podsjeća da ono za čim trčite ide u suprotnom smjeru. Temeljni strahovi koji vas tjeraju na jurenje za nečim su isti oni koji rezultiraju nedostatkom i razočarenjem. Umjesto jurnjave za nečim, privlačenje može dovesti do ostvarenja vaših želja. Privlačenje se dešava kad govorite pozitivno, kad imate pozitivne misli i vizije o svojim željama. Svaki dan šaljite zahvalnost i ljubav onome o čemu sanjate. Zaželite im dobrodošlicu u svoj život. Pohvalite ih što su dio vašeg iskustva. I poduzmite korake koji su temeljeni na ljubavi i zahvalnosti. I to će vas dovesti do manifestacije. Zadnja blokada je da ograničavate svoje ideje. Slobodno razvijte aktivnu maštu,
Jer mašta je alat, jedan od alata koji vam pomaže doći do obilja. Maštom primate bljeskove uvida. Svaki izum, proizvod ili usluga nekad su bili ideja koju je netko dobio. Ti ljudi su imali hrabrosti djelovati u skladu sa tom novom idejom. A i vi se pozivate da imate hrabrosti. Svakim korakom koji poduzmete, steći ćete samopouzdanje i jasnoću. Odbacite uvjerenje da je to jednostavno izmišljeno i da nema temelja u stvarnosti. Ako ste sanjali o nekakvom izumu koji pomaže drugima, idite korak po korak. Što možete poduzeti danas, što sutra. Vaše ideje su božanski naduhnute, a vaš i onako jedno sa beskonačnim Božjim umom. Samo budite hrabri. Treća grupa. Jedna od blokada koju morate osloboditi je vezano za ljutnju zbog novca, ljutnju zbog stanja u ekonomiji, smeta vas korumpirani sustav. Ali time ne ograničavate financijsku moć lošim ljudima, nego samo štetite sebi. Jer ogorčenost je negativna afirmacija koja blokira vaše manifestacije i blokira protok obilja. Jer šalje energetski signal da nemate dovoljno i da su to za to krivi drugi. Vi morate vratiti sami sebi svoju moć, potvrđujući da ste sami sebi svoj ekonomski sustav. Ono što morate napraviti je uskladiti svoje uvjerenje o novcu u pozitivnom smjeru, razmišljajući što dobro sve možete učiniti dok si dopuštate da primite obilje. Druga stvar koja vas blokira je osjećaj krivnje zbog obilja. Vi možda vjerujete da ne zaslužujete primanje zato što ste možda nešto pogriješili, ali svi griješimo. Pogreška je utkana u živote na ovom svijetu. Obavežite se sebi da ćete oprostiti sami sebi na onome što ste učinili ili niste učinili. Vi ste u tom trenutku napravili ono najbolje što ste mogli. Isto tako kad primate nešto, to ne oduzima ništa nekome drugome. Zapravo što se više otvarate za primanje, više imate resursa da pomažete drugima, zar ne? Obilje vam omogućuje ispunjenje svoje životne svrhe. Svojim uspjehom inspirirate druge. Nemate se zbog čega osjećati krivim. Zato otvorite ruke za primanje. Još jedna blokada koja vas sprečava je previše buke oko vas. Vama se preporučuje tiho povlačenje. Možete poboljšati svoj život, svoje razmišljanje i protok obilja provodeći mirno vrijeme u dubokim mislima ili nekoj vrsti meditacije. Meditacija je čišćenje uma. Njome izbacujemo misli koje blokiraju manifestaciju. Čini se da morate neko vrijeme napraviti odmak od ljudi kako biste mogli čuti svoj unutarnji glas i skoncentrirati se na svoj sljedeći
konstruktivni korak. Čak i Isus odlazi u tiho povlačenje kako bi se napunio energijom i povjerenjem. Dakle, nema potrebe da se osjećate krivim dok se odvajate od svijeta na nekoliko minuta, sati ili dana. Pametno je to zamisliti kao ulaganje u duhovnu obnovu. Također, ovo je signal za stvaranje svakodnevnog tišeg okruženja kod kuće ili na poslu. Na primjer, pokušajte isključiti telefon da vas ne ometa, televizor, pokušajte puštati tihu glazbu. Posljednja blokada je prigovaranje. Podsjećam vas da je prigovaranje na financijsku situaciju ili općenito gospodarstvo jedan od sigurnih načina da se očituju novčane brige. Prigovaranje je afirmacija žrtve, utvrđujući uvjerenje da netko drugi ima moć i kontrolu. Kako biste povratili vlastitu moć, pokušajte izbjegavati prigovaranje i okrivljavanje. To ne znači da biste trebali potisnuti financijske strahove ili se pretvarite da je sve u redu. Jednostavno samo pročistite svoje osjećaje i misli kako biste mogli dobiti potrebnu podršku, a time i pristup obilju. Pokušajte ovu vježbu. Pokušajte jedan cijeli sat preživjeti bez prigovaranja. Zatim sve više i više produžujte to vrijeme. Možete se čak i dogovoriti sa prijateljem da upozorite jedan drugoga kada čujete da se ovaj drugi žali. Prigovaranje je nesvjesna navika i ovakav način osvještavanja vas može prilagoditi da dobijete toliko potrebno obilje u svoj život. To bi bilo to za danas. Još jednom hvala vam na subovima, komentarima i lajkovima. Pa se čujemo uskoro. Ćao!